Slavljen plod utrobe tvoje, Isus. Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama. Žene Marije, vas za djevice, izbavimo od sadašnje žalosti i nauživimo. Dino Plarić, Ivica Crvelin, Ivan Marinović, Čermiku. Za njih ćemo danas moliti i Gospodin smiluje. Gospodine, milosrđu se Tvome smjerno utječemo. Duše, slugu naših pokojnih vatrogasaca, milostivo primi i obdari obiljem svoga smila. Duša bila draga Gospodinu, On ga je hitro izbavio od zloće oko njega. Svijeti štap i palica Tvoja utjeha su meni. Gospodin. I nakon 16 godina pitate, tko će vama maknuti teški kamen? Ovaj teški, samo Isus dovoljno jak i snažan da to učini. Čuli smo prvo čitanje. Smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Oče naš, koji jesi na nebesima,